Je li primljen namaz osobe koja klanja u haram kupljenoj odjeći? Od novca kojeg zaradio od muzike, kladionicama, kredit i tako dalje. Znači osoba je zaradila haram novac, kupila odjeću i klanja u toj odjeći. Ili namaz validan? Apsolutno da. Zašto? Zato što su to dvije odvojene stvari. Nama je Allah dželešanu propisao namaz i naredio nam pokrivanje avreta. Mi treba da pokrijemo avrete onim što je halal. Ali ako mi pokrijemo onim što je haram, to je zasebna stvar. Nismo pokrili avrete. Nama je namaz bitan da budu pokriveni avrete. Ovo nikako ne znači omalovažavanje grijeha. Kupiti odjeću od novca kojih smo stekli na kamatu ili u kladionicama, to je haram, završena stvar. Ali mi govorimo o namazu. Pa su to dvije stvari koje nemaju uzročno-posljedičnu vezu. Mi smo pokrili svoje tijelo odjećom i namaz je validan. Ali smo griješni zbog načina kako mi stičemo svoj novac. Tako da ovo nikako ne znači odobravanje harama, to je haram, ali to nema nikakve veze sa našim namazom.